Rekao je da se Ustavni sud neće zapravo intervenirati, odnosno na bilo koji način komentirati zakon o izbornim jedinicama sve dok on ne stupi na snagu, što bi zapravo bilo tek za nekoliko mjeseci. Peđa Grbin malo prije kaže da je to namjerno nečinjenje, da on to radi zapravo u dogovoru s HDZ-om, da namjerno propušta komentirati nešto što je zapravo potpuno drugačije rješenje od onoga što je sam Ustavni sud i tražio. Kako je gledate? Svi znamo da je Ustavni sud političko tijelo, da su ustavni suci birani političkom voljom dvije najveće parlamentarne opcije i stoga se ne čudi da se često odluke Ustavnog suda prilagođavaju parlamentarnoj većini bez obzira bila ona lijeva ili desna. Stoga je očekivano ovakva izjava predsjednika Ustavnog suda Šeparovića i sve drugo bi mene osobno iznenadilo. Davno sam izgubio vjeru u pravednost i pravičnost samog Ustavnog suda Republike Hrvatske. Što se tiče samih izbornih jedinica, idemo sačekati točno što će vladajući predložiti. Jasno smo rekli da ovo nema veze sa demokracijom, sa demokratskom praksom, pa čak ni sa preporukama Venecijanske komisije, da s jedne strane se ne uključuje nitko iz oporbe, a s druge strane da će se i ovaj zakon očigledno donijeti u manje od godinu dana od nadolazećih izbora, što nije praksa u nekim uređenim demokratskim i pravnim državama. U doba, ja bih rekao, Domovinskog rata je bilo više sluha i razgovora sa predstavnicima oporbe nego danas i ovo je samo najbolji primjer autokratskog vođenja države u zadnjih 7 godina od strane Andreja Plenkovića. Ispred Hrvatskih suverenista mi imamo jasan stav što se tiče izbornih jedinica, da bi bilo najpravednije da je Hrvatska jedna izborna jedinica i to bi u konačnici riješilo cjelokupan problem za sve buduće generacije, jer ovo, ako se ponovno budu krojile izborne jedinice sukladno broju birača koji nije točan, vrlo lako moguće da ćemo već nakon sljedećeg popisa stanovništva ponovno morati mijenjati izborne jedinice, jer ponovno će ta razlika od 3,5% biti veća ili manja u određenim izbornim jedinicama kao što je bio slučaj do sada. Tako da se s ovim samo privremeno gasi vatra i naravno da će vladajući očigledno pokušati na sve moguće načine priskrbiti koji mandat više preko ovih po meni i dalje neprirodnih izbornih jedinica, posebice kad se radi o cjepkanju županija kao nekih, ajmo reći, jedinica regionalne samouprave. Predstavljanje tek kreće, ali dobro, neki dobar dio se već zna, po ovom što sam znao za sad, ako sam dobro shvatila, i svakako to ne valja. Niste zadovoljni s tim svakako? Pa ne, nismo zadovoljni s jedne strane, to smo rekli, nisu uključili nikoga iz oporbe. S druge strane, nismo zadovoljni jer se dodatno cijepkaju županije. To je nevjerojatno da ćete vi nekoliko županija rascijepkati, podijeliti u različite izborne jedinice, znači neka, ajmo reći, područja koja već zadnjih 30 godina funkcioniraju, ljudi žive udaljeno od nekoliko stotina metara, danas će birati saborske zastupnike iz drugih izbornih jedinica, što je jednostavno neprihvatljivo. Evo, možda najbolji primjer je 4. i 5. gdje ćete Našički kraj iz Osječko-baranjske županije očigledno pripojiti 5. izbornoj jedinici i gdje ćete recimo dio Daruvarske županije pripojiti 5. izbornoj jedinici, što nema apsolutno nikakve veze, tako da nikakvo dobro rješenje nije na vidiku što se ovoga tiče i mislim da je ovo stvarno jedna loša praksa i mislim da se ipak očekivalo da će vladajući malo pokazati širinu i uključiti i oporbu u samu izradu tog izbornog zakona, odnosno prijedloga novih izbornih jedinica.